Priče o ženama i za žene priče su koje na duhovit način propovijedaju o problemima s kojima se svakodnevnom životu susreću studentice, majke, učenice i djevojčice. No kroz njih dobro se može iščitati kako riješiti probleme u životu, ali se istovremeno i dobro zabaviti i nasmijati. Inače, Sanja Pilić, pjesnikinja i spisateljica za velike i male, a brojna djela prevedena su joj na više europskih jezika. Uz ostalo napisala je knjige O mamama sve najbolje, Sasvim za pubertetio, Mrvice iz dnevnog boravka, Za frkancije, za zancije, smijancije i ludacije, a za sve te knjige i dobila nagrade.